Pozivam Europsku komisiju na pronalazak rješenja kada je riječ o alokacijama za školsko mlijeko. Na ovaj način zastupnica u Europskom parlamentu založila se na sjednici Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj prošle godine u Briselu za pronalazak rješenja dodjele financijskih sredstava za školsko mlijeko. Povijesni kriteriji u stvari podrazumijevaju to da se može dobiti financijskih sredstava za ovu školsku godinu toliko koliko je potrošeno u prošloj. Kako mi kao nova država članica nismo mogli sudjelovati jer smo tek ušli u Europsku uniju, onda su ti povijesni kriteriji za nas bili diskriminirajući. U ožujku su i države članice prihvatile nacionalnu raspodjelu 150 milijuna eura za program distribucije voća i povrća u školama u razdoblju od 2015. do 2016. godine, a koji je omogućio i Hrvatskoj da iskoristi 90% sufinanciranje. Riječ je o djeci od 6 do 10 godina, tako da će se osnovne škole moći javljati na natječaje koje bi trebalo raspisati Ministarstvo poljoprivrede i onda će oni dostaviti kvote o broju škola koje su se javile. U osnovnoj školi Đuro Pilar u Slavonskom Brodu ideju besplatnih zdravih obroka pozdravili su s oduševljenjem. Iako im voće i povrće nisu prvi izbor, Nutelu, kiflu sa hrenovkom, ipak bi im bilo drago da u školi svakodnevno imaju zdrave obroke, a to su pokazali svojom reakcijom na voće koje u školi dobivaju tek jednom u tjednu. Usto su nam otkrili što bi ih od zdravih namirnica ovako oduševilo. Jagode, paradajz, jabuku. Jabuka. Za našu, a vjerujem i za svu djecu, bi bilo to od velike važnosti jer njihova zdrava prehrana bi trebala, to jest možda jedna od važnijih stvari u njihovom zdravom razvoju. U Hrvatskoj više od 10.000 roditelja svojoj djeci financijski ne može platiti školske obroke. Ovim programom to će djeci biti osiguran besplatan i zdrav obrok u školi. Dosta nam je teško odrediti sam broj jer neki roditelji možda iz nekog ponosa ne žele to nekako obznaniti. Program potpore za dostavu voća i povrća, banana te mlijeka nije važan samo za školarce. Dapače, njime se ostvaruju mogućnosti za lokalne proizvođače hrane da svoje domaće proizvode plasiraju u škole, što je za njih novo tržište.